danas s nama ovdje na stadionu Hrvatskog športskog kluba Zrinski u Mostaru, na stadionu pod Bijelim brijegom, u društvu Ivan Crnov. U posljednje vrijeme jedan od najboljih igrača ne samo Zrinskog, nego po ocjenama stručnjaka, novinara, publike i jedan od najboljih igrača Premijer lige Bosne i Hercegovine. Igrač koji je proljetos svojim pogotkom iz kaznenog udarca u 95. minuti ovdje na ovom stadionu odlučio veliki derbi Širokog Brijega i Zrinskog, kada su Širokobriježani vodili sa 2-0, Mostarci napravili preokret i pobjedili 3-2 i na taj način, na neki način zapravo napravili odlučujući korak u utrci za titulu prvaka koju su na kraju sasvim zasluženo i osvojili. Predstoji nam u subotu nova utakmica ovih istih dvaju klubova, susret Zrinskog koji je trenutno drugi na prvenstvenoj ljestvici s 30 osvojenih bodova i prvoplasiranih Širokobriježana koji u utakmicu ulaze sa 3 boda prednosti. Ivane, za ovaj sam početak, što nam možeš reći, što možemo očekivati od utakmice koja slijedi? Pa mislim da svi znamo šta znači derbi utakmica, pogotovo naš hercegovački derbi, što mi je izuzetna čast da sudjelujem u tome svemu i da će se o tome odlučiti jesenska titula. Ali prije svega bih rekao da će to biti jedna veoma zanimljiva utakmica, jer se radi o klubovima koje vole igrati, koji teže više igri, i mislim da će gledatelji i svi navijači koji će doći, mislim da će uživati ovu utakmicu. Što smatraš ko je u prednosti u ovom trenutku, Zrinski ili Široki? Pa mislim da smo mi, ako mi igramo kod kuće, pa svaki derbi je lakše igra kad ste u gostima. Ali mislim da smo mi u prednosti zato što znamo koliko vrijedimo i znamo da je Široki Brijeg isto jako teška ekipa sa izuzetnim igračima. Ali mislim da kod kuće na lijepom terenu vjerujem da ćemo dobiti utakmicu, vjerujem. Može li se ponoviti utakmica kakvu smo proljetos ovdje imali? Ne do Bog da se takva utakmica ponovi više nikada, ali volio bih više da sa manje euforije dobijemo tu utakmicu. Iako bih volio na kraju slučajeva, ako ikako moguće, da dobijemo i u zadnjoj sekundi Široki Brijeg, ali više bi volio da se to prije riješi. Dali ste dosta golova, evo i u dresu Zrinskog, naravno i u klubovima u kojima ste prije igrali. Je li vam taj gol protiv Širokog Brijega ovdje najdraži u vašoj dosadašnjoj igračkoj karijeri? Pa moram priznat da je. Kad bolje razmislim, moram priznat da je, jer u 95. minuti zabit gol vrijedan titule, mislim da bi to svakom igraču trebao biti najdraži gol. Evo, kada spominjemo vašu igračku karijeru, možete vi sami reći kako je sve to krenulo, vaš sam igrački početak, kako je dalje išlo? Pa evo ovako, počeo sam u Dinamu sa svojih 5 godina, tamo sam prošao mladinsku školu, bio sam 10 godina tamo, nakon toga otišao sam u Croatia Sesvete, kad su bila prva hrvatska liga, tamo sam debitirao baš protiv Dinama. Bio sam 2,5 ili 3 godine sam bio u Sesvetama, nakon toga sam otišao u Goricu, druga hrvatska liga, i te godine kad sam došao smo osvojili drugu hrvatsku ligu, trebali ući u prvu ligu, međutim ne znam šta se dešavalo da nismo, i nakon toga evo došao sam onda tu u Mostar Zrinski. U Mostaru ste se odlično snašli, jeste li očekivali da ćete napraviti ovdje taj neki igrački iskorak? Pa mislim, je, hvala Bogu, lijepo sam se i prilagodio, ljudi su mi isto toplo, su me dočekali, stvarno osjećam se kao kod kuće, ali ja sam inače iz Uskoplja, koji je udaljen odavde sat vremena, tako da dobro mi je ovdje. Znao sam da ću napraviti, sad da sam baš ovako očekivao, nisam očekivao, ali hvala Bogu, evo desilo se. Kako su vas suigrači i publika prihvatili? Pa su igrači super. Su igrači stvarno od najstarijeg pa do najmlađeg, stvarno su me super primili. Tako da navijači isto također stvarno po gradu nemam nikakvih problema, srdačno uvijek pozdrave, tako da hvala im na tome.
Da, svakako ste već jedan od njihovih ljubimaca, od tih suigrača, s kim se najviše ovako družite u slobodno vrijeme, van terena? Pa najviše se družim sa Antom Radilićem, Vučnom Šćepanovićem, sa Milom Peharom, Stojanovićem, s njima najviše, ali tako zašto smo tu, smo blizu, blizu živimo, pa eto onda uvijek ajmo na kavu, ajmo ovdje, ajmo ovdje, ali ne bi tu niko još izbavio, svi smo mi klapa, tako da. Ma kakva cura u stvari, jeste se snašli po tom pitanju? Pa... Ili je možda bila od prije, ne znam. Ne, samo ću reći da u Mostaru ima jako, jako lijepih cura, ali ja sam u vezi, tako da, samo ću reći da ima lijepih cura. Što želimo sve najbolje u vezi što se tiče same veze, evo što se tiče ove sezone, nogometni klub Zrinski na drugom mjestu prvenstvene ljestvice, jeste li očekivali nakon osvojene titule da i ove sezone može ista momčad više manje tako dobro kotirati? Istina, iz tog igračkog kadra otišao je Barišić, došlo je par novih igrača, ali u priliku je ostala na okupu ista momčad. Pa je, mislim, žao mi je što je Barišić otišao, on je ujedno bio i moj cimer, žao mi je što je otišao, on je jako, jako dobar dečko, kvalitetan igrač, šteta što je otišao, ali došao je Jan Radulović koji ga izvrsno zamijenio i znali smo da imamo ekipu. Mi smo ekipa od karaktera, kad nam je najteže mi ćemo pokazati svoje pravo lice, tako da mi smo išli s namjerom da obranimo titul. Da, ali obično kad jedna momčad nešto osvoji, dođe malo do tog nekog zasićenja, zato kažu lakše je osvajati nego braniti nešto. Vama je sigurno prošle sezone kao momčad koja je realno bila neki outsider, jer niste bili u tom najvišem krugu favorita, iako je Zrinski uvijek tu, ali ipak Sarajevo, Željezničar, možda i Široki Brijeg su bili ispred vas u tim nekim kalkulacijama, na kraju je Zrinski osvojio na osvoj. Pa je, ma mislim, kod nas igrača, niko od igrača ne voli gubiti. I niko od igrača ne može reći da se zasiti osvajanja nečega. Mi smo rekli i mi imamo i takav stručni stožar koji uvijek teži da igramo bolje, da smo uvijek pri vrhu. Mi znamo da smo bili prošle godine outsideri, ali mi smo znali da možemo napraviti velike stvari. I vjerovali smo u to i to smo i dokazali. Što se tiče ostatka konkurencije u Premier Ligi Bosne i Hercegovine na proljeće, pored Zrinskog i Širokog Brijega, koga još vidite kao najveću opasnost u toj borbi za titul? Pa mislim da je tu Sarajevo. Sarajevo je moj prvi favorit, pa bi za njega stavio Olimpika, koji je jako, jako neugodna ekipa koja isto teži igri i dosta smo se namučili s njima na Otoci. I tu bi naravno i Željezničar bi spomenuo. Dakle, tri sarajevska, dva ova hercegovačka kluba. U posljednje vrijeme se pričalo da imate i neke inozemne ponude, konkretno Bundesliga, iako klub nije spomenut, pa što nam možete reći što se toga tiče i dokada namjeravate ostati ovdje u Zrinsku? Pa je ovako, ja imam ugovor sa Zrinskim još do ljeta. Neki dan smo isto baš sjeli svi zajedno, to jest ja sa upravom. Ne znam još za nikakvu ponudu iz inozemstva. Naravno, ima priča, ali nije to još ništa konkretno i mislim da nema potrebe govoriti o tome, jer kad dođe prava ponuda, mislim da će tad svi znati, ako Bog da se riješi neki inozemni transfer, ali ako si ne desi, tu sam u Mostaru, dobro mi je, osjećam se kao kod kuće, imam još godinu dana ugovora, tako da mislim da mi ovdje ništa ne fali. Očekujete li možda poziv u reprezentaciju, bilo reprezentaciju Bosne i Hercegovine ili Hrvatske, pošto ste vi u situaciji da možete igrati za jedne i za druge? Pa ne znam šta bi vam rekao, ja očekivao sam poziv za reprezentaciju Bosne i Hercegovine, međutim nije se desilo, ali Bože moj šta je tu, je na meni samo da dam najbolje od sebe, da svojim igrama zaslužim taj poziv. Nadam se da ću danas, sutra ću dobiti taj poziv. Sad, velika vjerojatnost da dobijem poziv prije iz Bosne i Hercegovine nego iz Hrvatske, ali vidjet ćemo šta je tu, ima još vremena za to. Evo, vratit ćemo se malo na utakmicu koja slijedi, susret protiv Širokog Brijega, oni u svojim redovima imaju tog jednog reprezentativca, Goranu Zakariću.
istina ima i Zrinski u vašem Petaru, Vujkoviću. Što se tiče igračkog kadra širokog Brijega, sigurno ih već dosta dobro poznajete, igrali ste nekoliko puta, gledali ih možda u nekim drugim utakmicama. Koga cijenite od igrača širokog Brijega? Wagnera. Wagner je igrač koji može utakmicu riješiti kad god on hoće. To je jako, jako kvalitetan igrač kojeg izuzetno cijenim, ali ne bih samo volio njemu pričati, volio bih tu spomenuti Zakarića koji je brz, koji ima dribling, stvarno jako neugodan igrač. To je jedan Zvone Kožul koji se vratio nakon jako teške povrede i sigurno mu nije bilo lako, evo, vratio se i stvarno igra odlično. Landeka isto, trkački moćan, Panđa u obrani, mislim to su sve igrači, stvarno više ne znam kog bi spomenuo, ali to su sve igrači koji su klasa i koje vrijede, tako da mislim da opet ponavljam, bit će jako zanimljiva utakmica. Dobro, što se tiče vašeg igračkog uzora, postoji neki igrač koji vas je zadojnio svojim igrama ili u prošlosti ili evo u današnje vrijeme? Pa nije, meni je Ronaldinho mi je izuzetno drag mi igrač, jer ja volim kako on igra. On je isto igrač koji teži atrakciji, ali atrakciji za svoju moć, ne za atrakciju gledatelja. I on mi je od uvijek mi bio kao klinac kad sam bio, uvijek sam razmišljao joj daj me biti kao i on. I što evo u našoj ligi, možda ste vi baš taj tip igrača ovdje u Zrinskom, a Wagner koji ste spomenuli u momčadi širokog Brijega, pa bit će svakako zanimljivo i taj dvoboj popratiti ili će to utakmicu koja nam predstoji. Vama u svakom slučaju puno sreće i u ovoj i u svim sljedećim utakmicama i hvala na razgovoru. Ma hvala vama i prije nego što još završimo, htio bih pozvati sve ljubitelje nogometa, naši navijače Ultrase da dođu u što većem broju, da nazoće jednom hercegovačkom derbiju, fair korektnom navijanju, a mi ćemo sve dati od sebe i mi i široki klub, široki Brijeg na dobro i jako zanimljivu utakmicu. Evo ovim putem ćemo i mi pozvati sve ljubitelje nogometa, kako navijače Hrvatskog športskog kluba Zrinski, tako i navijače nogometnog kluba Široki Brijeg, kao i sve ostale ljubitelje nogometa i u Mostaru i općenito u Hercegovini, da dođu u što većem broju i nazvaće, nadamo se, jednom novom spektaklu ovih dvaju sastava. Isto se tako nadamo da će i vrijeme poslužiti, što će zasigurno doprinijeti da taj nogometni praznik u Hercegovini dobije još jednu dimenziju više.